ljepoti. Svijet je prepun bjegunaca. Bjegunaca od ljepote. Ljepote povjerenja. Ljepote življenja. Uče nas da je najvažnije sačuvati leđa, a malo nas uče da je najvažnije sačuvati lice, sačuvati obraz, sačuvati čast. Ugrabi svoje kosti i svoju dušu u ove riječi, vjerujući da ću time najbolje i najiskrenije drugima svijet objasniti. Dožive razočarenja, otkri da moja sjena više nije moja. A sad se pitam, da li sam ja? Vidim da je u ova vremena glavni i često jedini pokretač ljudskog djelovanja strah. Često posve bezrazložni, ali istinski i duboki strah. Od straha su ljudi zli, surovi i podli. Od straha dareživi, čak i dobri. Otkri u sebi divni svijet i zavaraj trag. Vrijeme za tobom ide da te nasamari. Taj divni svijet koji si u sebi otkrio, ono hoće za sebe da te uzme. Vrijeme je čovjeku neprijatelj, a ne čovjek čovjeku. Kada u sebi napipamo prazninu, za bilo šta drugo kasno je. Izmišljamo druga ja i njima se naseljavamo. Odsutnost ima hiljade različitih oblika, a najteže je kada čovjek sam na sobom osjeti samilost. Konačno, u sebi izgubljen i od sebe i od drugih, bit ćeš napušten, morat ćeš da umreš. I to ne jednom, već bezbroj puta. Ne želim biti njemi, oholi gost života. Otkrio sam da koliko je sadržano ljepote u ravnoteži, da je isto toliko sadržano straha i užasa u nepomičnosti. Mnogo samoješ i dugo ćutiš, sine moj, zatravljen si snovima, izmoren putevima duha. Lik ti je pognut i lice blijedo, duboko spuštene vjeđe i glas kao škripa tamničkih vrata. Izađi u ljetni dan, sine moj. Šta si vidio u ljetni dan, sine moj? Vidio sam da je zemlja jaka, nebo vječno, a čovjek slab i kratkovijek. Šta si vidio, sine moj, u ljetni dan? Vidio sam da je ljubav kratka, a glad vječna. Šta si vidio, sine moj, u ljetni dan? Vidio sam da je ovaj život stvar mučna, koja se sastoji u nepravilnoj izmjeni grijeha i nesreće. Da živjeti znači slagati barku na barku. Hoćeš li da usneš, sine moj? Ne, oče, idem da živim.